Kroz mrlje na prozorskim staklima gledaš u polja krivo presađenih kaktusa. Tvoja iskrenost je polovina ludila. A vrijeme je ritual za svijeće i kosti koje će opet biti zahvalne. Jedina izvjesnost je daljina. Ona te privlači i hipnotiše. Svaki pokret je kao san koji se kofeinom rastapa. Uvijek ti je bilo jasno da žena sa pištolje vrijedi više od 10 muškaraca sa puškama.